Biciklijada, Mali Paris Klakar je jedna vrhunska stvar i mislim da takvih projekata bi trebalo biti što više. Dobar dan i dobrodošli na biciklijadu Mali Paris Klakar. Ja mislim puno mogu reći, ali dobro, kao uopće obično ljudi kao Francuzi ili stranci idemo u Hrvatskoj pa samo na more u Dalmaciji, pa ja sam već malo dugo tu, a onda sad dobro znam kao otoci pa dosta mi je, a sad hoću znati nešto novo i cijela država. I ne, danas mislim mi smo prošli kroz kako bi rekao, selo, šume i to, baš je bio super, sunce smo imali, prevruće malo i ne, mislim puno ljudi, dobra atmosfera i lagano, pušteno, puno ljudi sam upoznao i mislim odlično. S kim si došla danas na biciklijadu? Sa tetkom i bratom. I kako ti se sviđa na Mali Paris? Pa jako je bilo lijepo i zabavili smo se dobro.